Iznam je čast i zadovoljstvo poželjati dobrodošlicu našem novom treneru Nedalu Bjelici i njegovom stožeru. Svi mi znamo kakve rezultate ostvario kao trener Dinama i sigurni smo da ćemo s njim vratiti stabilnost, da ćemo postići dominantnost i rezultatski uspjeh u HNL-u, veliku konkurentnost u Europi, ali zasigurno ne smijemo nikad zaboraviti naš fokus i cilj, dugoročni razvoj mladih igrača kako za naš klub, tako i za hrvatski nogomet. Vjerujemo u našu momčad, imamo vrhunsku kvalitetu, širok kadar i uvjereni smo da sa gospodinom Bjelicom ćemo ostvariti sve zacrtane ciljeve. Ovim putem stvarno želim puno sreće i nadam se da ćemo uživati u zajedničkom radu i u suradnji.